Čuli smo za unutar stranačke, ja vas moram pitati za predsjedničke, vaš koalicijski partner DP. Zadnja tri dana ima poprilično zanimljive izjave. S jedne strane imamo Penavu koji govori da nije još definirano na razini Domovinskog pokreta hoće li biti podrška kandidaturi predsjednika Milanovića za novi mandat. S druge strane imamo Peternela koji komentira iz pozicije Domovinskog pokreta da postoji opcija da Domovinski pokret ima svog kandidata. Što recimo kad slušamo ministra Butkovića nije očekivano. Dakako da je to stvar Domovinskog pokreta i da Hrvatska demokratska zajednica u pravilu ne komentira političke stavove drugih stranaka, no vjerujem da u Domovinskom pokretu su itekako svjesni sve te lepeze osobina dosadašnjeg predsjednika Zorana Milanovića, da su svjesni svih onih njegovih karakteristika kao predsjednika s karakterom, da su svjesni svih onih njegovih izjava o samom Vukovaru, o koloni u Vukovaru, da u koloni nema mjesta za normalne ljude. Domovinski pokret je koalicijski partner Hrvatske demokratske zajednice. O svim bitnim temama razgovaramo na našim koalicijskim sastancima. Pratimo sve ono što se govori, ali ostavimo da Domovinski pokret na svojim radnim tijelima, na svom predsjedništvu, donesu odluku da nas izvijeste o toj svojoj odluci. Ponavljam, vjerujem da su itekako svjesni svih ovih činjenica u pogledu svega onoga što je Zoran Milanović činio protekle 4,5 godine.